Putalje me! Čekamo i Zećo, nije li Galića! Rekao sam danas vas ima dosta iz privremenih boravišta, radnih mjesta i dijaspore i ugodan vam boravak. Pa neka vam je sretan i lijep boravak i sa nama i sa vašima najmilijima. Evo sada Zeće i Zeće Nene Galića je ušao u arenu. Hoće li je ova biti? Ne.